Pozdrav domaćini moji, kako ste danas? U ovom kratkom videu želim podijeliti s vama 3 jednostavna, ali izuzetno moćna savjeta za vrtlarstvo i brigu o biljkama koja će vam pomoći da vaše biljke budu zdravije, snažnije i ljepše nego ikad, bez gubitka sati u vrtu. Bilo bi nam drago da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal da proširimo našu zajednicu. Prvo, prije nego što zalijete biljke, obavezno provjerite zemlju. Ako su gornjih 2-3 cm tla još vlažni, pričekajte. Previše vode može brzo dovesti do uvenulih, tužnih biljaka. Samo nekoliko minuta provjere tla može spasiti vaše biljke i pomoći im da rastu bujnije. Sunčeva svjetlost je još jedan ključni faktor za zdrav rast biljaka. Ako vaša biljka izgleda blijedo, izduženo ili slabo, znači da traži više svjetla. Ponekad je dovoljno premjestiti je na malo svjetlije mjesto i odmah ćete primijetiti kako energija i vitalnost vraćaju život vašem zelenom prijatelju. I na kraju, ne bojte se orezivanja. Uklanjanjem suhih, oštećenih ili predugih dijelova potičete biljku da raste gušće i jače, gotovo kao da joj dajete frizuru koja potiče novi rast. Ovi jednostavni trikovi za njegu biljaka, pravilno zalijevanje, optimalna sunčeva svjetlost i redovno orezivanje stvarno čine razliku. Uz malo pažnje i pravih savjeta, vaše biljke mogu postati prave zvijezde vrta, donoseći vam više radosti, ljepote i zelenila u vaš dom. Ako želite više praktičnih savjeta za vrtlarstvo, trikova za brzi rast biljaka i ideja kako imati zdrav vrt bez puno napora, zapratite i pišite u komentarima koju biljku trenutno uzgajate. Vaše iskustvo može inspirirati druge, a zajedno možemo stvoriti vrt pun života i boja.